se okupili u ovako lijepom broju i mogu vam reći da mi svi jako lijepo izgledate. Danas ćemo biti opušteni, uživat ćemo, ovaj dan za nas. Malo ćemo i minglat, malo ćemo, cijelo vrijeme smo otvoreni za sva pitanja. Možete se osjećati kao da ste doma, ja da ste došli vidim iz brojnih dijelova Hrvatske i to mi je drago. Ovako, ne bih duljela sada za početak, nego bismo vas uveli sa jednom plesnom koreografijom. Plesat će Sara Kirinčić, a to je koreografija plesnog kluba Dance Queen iz Kraljevice.